Kralj Sevdaha na velikom koncertu u Čakovcu. Hali Bešlić uživo u subotu 15. ožujka. Nezaboravna večer uz Lavandu, Čardak, Miljacku, Prvi poljubac, Čaroliju i sve ostale najveće Halidove hitove. 15. ožujka od 20 sati u dvorani graditeljske škole. Nije zlato, ali sija, život nije Čarolija. Ulaznice za koncert Halida Bešlića nabavite već danas u Čakovcu, Arkus, Paladin i Lav, Forumu Prelo, Pizzeriji Buri Mursko Središće, Domino Baru Palovec, Barflaju i Rock Artu Varaždin, Juri iz Ludbrega i sustavu Eventima. Halid Bešlić uživo u Čakovcu u subotu 15. ožujka od 20 sati u dvorani graditeljske škole.